Ispred zgrade centrale HDZ-a 1990. u Mostaru protestovali su radnici javnog preduzeća Šume Herceg Bosne i Hercegovačke radiotelevizije. Stranku koja je vladajuća u Hercegovačko-neretvanskom kantonu smatraju odgovornom za teško stanje u tom kolektivu. Rješenje za Hercegovačku radioteleviziju još nema. Traže ga od stranke HDZ-a 1990. koja je na vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Već su mjesec i pol u generalnom štrajku, a nijedan zahtjev, kažu, za njegov prekid nije ispunjen. Nakon prekida programa sindikati najavljuju i gašenje odašiljača. I svi su imali dovoljno dugo vremena da otklone uzroke ove bolesti. Mi ćemo 2.4. Mi ćemo isključiti odašiljače. O tome ćemo blagovremeno obavijesti i regulatornu agenciju i sve nadležne institucije. Hercegovačka radiotelevizija nema rješen status, a djelatnici potražuju 9 plaća te uplatu doprinosa i toplog obroka. Unija neovisnih sindikata navodi kako neće dopustiti zakidanje proračunskih korisnika. Mi kao sindikati nećemo trpjeti da se opet krade od naroda, da se krade od medija, od prosvjete, od policajaca, pa da se plaćaju basnoslovne sume za njihove predizborne kampanje. Medijima na prosvjedima pridružili su se i djelatnici javnog poduzeća Šume Herceg Bosne. U tom poduzeću radnici su 17 mjeseci bez plaća, a 4 godine bez uplate doprinosa. Odgovore traže od resornog federalnog ministra Damira Ljubića. Od 17 tražimo samo 3 plate, znači od cijela kruha tražimo samo dio, pa nek se udostoje da proslavimo ime Uskrs koji nam dolazi. Šume Herceg Bosne su već godinu dana bez uprave, inače poduzeće je u 100% državnom vlasništvu te raspolaže imovinom vrijednom oko 10 milijuna maraka. Federalna vlada osnivačka prava ustupila je Hercegovačko-neretvanskoj županiji koja ih još uvijek nije prihvatila.